Kraljevna na zrnu graška. Jednom davno živio kraljević koji se silno želio oženiti pravom kraljevnom. No morala je biti prava pravcata kraljevna. Proputovao je čitav svijet ne bi li je našao, ali uvijek bi se razočarao jer se nijedna nije ponašala kao prava kraljevna. Uvijek je nešto manjkalo, nikad nije bilo sve kako valja. Tužan zbog neobavljena posla, vratio se u svoje kraljevstvo. Jedne je večeri bilo strašno nevrijeme. Munje su sjevale i gromovi udarali, a kiša je lijevala kao iz kabla. Prava strahota. Odjednom se začuje kucanje na vratima. Kralj pošalje slugu da otvori vrata. Pred njima je stajala neka djevojka. A kako je samo jadno izgledala. Bila je sva promrzla, a s kose i odjeće cijedila joj se voda. Zamoli da joj dopuste prenoćiti u dvorcu i ostati dok se nevrijeme ne smiri. Rekla je da će ih za to bogato nagraditi, jer je ona kraljevna. To ćemo još vidjeti, pomislila je kraljica, ali nije ništa rekla. Otišla je i naredila da se u jednoj sobi s kreveta skine sva posteljina i na dno stavi zrno graška. Zatim su na to naslagali 12 madraca i 20 perina. Kraljevna je spavala u toj postelji, a kad se ujutro probudila, kraljica je upita: "Jesi li dobro spavala, kraljevno?" Ona odgovori: "Nisam ni oka sklopila, cijelu noć sam se vrpoljila. U krevetu je bilo nešto strašno tvrdo. Sva sam se nažuljala i sad sam puna mudrica. Da mi je znati što je to bilo." Tada su svi shvatili da je ona prava kraljevna. Kroz 12 madraca i 20 perina osjetila je zrno graška. Tako osjetljive mogu biti samo prave kraljevne. Kraljević je bio presretan i zaprosio ju. Konačno je uspio pronaći pravu kraljevnu. A zrno graška odnijeli su u kraljevsku riznicu gdje ga još uvijek možete vidjeti.